Sa svakim novim danom na našim farmama započinje zaokružen proces. Proces stroge kontrole uzgoja i cjelokupne proizvodnje, od biranog i najkvalitetnijeg svježeg mesa do pik šunke i ostalih vrhunskih mesnih prerađevina originalnih receptura. Uz detaljnu kontrolu svakog koraka, što potvrđuju i brojni certifikati, osigurana je kvaliteta i zdravstvena ispravnost svakog našeg proizvoda. S pikovih modernih proizvodnih linija svakodnevno u trgovine diljem Hrvatske dolaze vrhunski proizvodi dokazive sljedivosti kako bi se svježi, sigurni i domaćeg okusa našli na vašem obiteljskom stolu. Dobar tek želi vam PIK.